Bok, lijepa djevojko. Priča li on sa mnom? Tako je zgodan. Njegov rep je tako cool. Želim da budemo zajedno. Čekaj, imaš li noge? Nemaš rep? Ne trebam djevojku takvu. Vrati se kad budeš imala rep. Kako to? Oh, da, postat ću sirena. Sve što trebam je rep. Ali kako da ga dobijem? Ribe jedu crve, znači moram jesti crve. Onda će rep sam narasti. Uj, to je grozno. Ne želim to jesti. Tiffany, što radiš? Prestani! Što jedeš crve? Želim postati sirena. One su ribe i imaju rep. Bako, pomozi mi. I tako se to jednostavno rješava. Pročitajmo u časopisu kako te pretvoriti u sirenu. Gdje bismo trebali početi? Kakva sirena želiš postati? Izaberi jednu. Svi ovdje su tako različiti i lijepi. Želim biti ta sirena. Izvrstan izbor. Onda krenimo. Počnimo s repom. Sašit ću ga za tebe. Ovo je moja šivaća mašina i trebam plavu tkaninu. Prvo izreži željeni oblik. Sada ga sašijemo zajedno i još samo par i vojla. Tiffany, jesi li smislila kako ćeš ukrasiti svoj rep? Ukrasiti? Da, s ovim. Dobro, dopusti mi da stavim ove bisere na tvoj rep. Ispalo je tako lijepo. Tvoj rep će definitivno biti najljepši od svih. Sada dodajmo još nešto. Još? Ne znam ni sama. Šljokice? Prekrasne su. Moj rep će sjajiti tako lijepo s njima. Ne! Tiffany, sada sam prekrivena šljokicama. Idi i ne smetaj mi. Moram završiti tvoj rep u miru. Pospi ga šljokicama. Raspodijeli sve ravnomjerno da rep sjaji prekrasno. Sada. Baš tako. I naravno, trebamo ukrasiti pojas biserom također. Gotovo. Wow, hvala bako. Tako je lijepo. Moja leđa. Tiffany, zašto tako jako stišćeš? Pomozi mi da ga ispravim. Što učiniti? Pokušajmo ga udariti repom. To uspjelo je. Sjajno. Da, ali samo imati rep nije dovoljno. Definitivno treba još nešto. Moja sirena ima prekrasan gornji dio. I meni treba. U mom akvariju su školjke. Uzet ću jedan. Zapravo 2. Odlično. U redu. Au! Zašto si me ugrizla? Moj prst. Riba me ugrizla. Wow! Našla sam se u akvariju. Kako cool! Wow! Našla sam škrinju s blagom. Moram vidjeti što je unutra. U redu. Wow! Toliko prekrasnog nakita. Nema šanse! Morski pas! Pojest će me! To je odvratno. Također smrdi. Odlazi. Upalilo je. Ipak, trebam pokupiti blago. Čekaj, nisam više u akvariju? Ali još uvijek ne nosim nakit, pa ću izvaditi nešto. Wow, pogledaj moju novu majicu s novim ukrasima. Wow, izgledam baš kao sirena. Ali jedino što nedostaje je da mi kosa bude sređena. Neka izvadim sušilo za kosu. Da, to ću prvo napraviti i naravno trebam neke nerd bombone, crvene. Stavimo ih u sušilo za kosu i sada ga uključimo da ga usmjerimo na kosu. I postalo je crveno. Ne, imam bombone na licu. Moram ih se riješiti. Što je to? Da razmislim o tome. Znam kako te izliječiti. Napravimo malu injekciju. Ne injekciju. Nema potrebe. Tiffany, ne bježi. Trebaš biti liječena. Bako, pričekaj trenutak. Ovo su bomboni. Vidiš?
Probaj sama. O, upravo si. Mirišu na bombone. I to jesu bomboni. Sviđaju mi se. Pustite me da ih sve pojedem. Tako ukusno. To je to, izliječena si. Pošto smo se riješili tih slatkiša s mog lica, napravimo frizuru. Želim prekrasne kovrće. Super, sada ću to napraviti baš tako i pričekati malo. Vau, pogledaj ove kovrće. Naravno, ne zaboravi na šminku. Da vidimo. Došla sam na ideju da želim lijepu šminku. Počnimo s sjenilima za oči, malo ružičastog sjenila ovdje. Pristaje mi. Sada nacrtajmo riblji rep na kapcima. Odlično. U redu, tako je lijepo. Sada bojimo trepavice. Baš tako. Izgleda tako sjajno. Sada ću staviti ruž za usne. Definitivno ću dobiti poljubac od morskog čovjeka s takvim usnama. Sada dodajmo nekoliko kamenčića na lice. Tako su sjajni, poput svježih kapljica vode. Wow! Što je ovo? Crv? Odakle je došao? Ulovit ću veliku ribu. Evo sirene. Nitko mi nije vjerovao, ali pronašao sam je. Sada si sva moja. Imam te. Pomoć. Ribar me uhvatio. Kako se usuđuješ uhvatiti sirenu, čovječe? Odlazi odavde. Tako si sladak. Spasio si me. Moram ti dati poljubac, moj prelijepi heroju. Čekaj, jesi li napravio domaću zadaću? Ne, onda uzmi udžbenik u ruke i onda poljubci. Mrzim raditi domaću zadaću. Čekat ću te ovdje. Sigurno ćemo se uskoro vidjeti. Stvarno. Vidimo se uskoro, ljubavi moja. Je li vam se svidio naš video? Onda pritisnite taj gumb za like i pretplatite se na naš kanal. Vidimo se kasnije.